prošle godine, kad smo počeli Mario i ja i Tanja raditi zajedno festival, bili smo izuzetno srećni zato jer smo imali veliko filmova, bilo ih je 20 u našem programu. Spojili smo konkurenciju hrvatskih manjskih produkcija i hrvatskog filma i to je dovelo do jako lijepog rasta kvalitete, ali još mi je draže da ove godine možemo reći da ćemo imati još učitavno u prošle godine, da opet imamo sjajnu hrvatsku godinu i naslova koji su već sada i bili u distribuciji, koji su bili prikazani na drugim svjetskim festivalima i do onih naslova koji će imati svoje premijere upravo u Puli. Opet je taj odnos jako dobar i jako u korist Pulskog festivala kao mjesta na kojima mnogi naši filmaši počinju sa svojim filmovima, njihovu karijeru, njihovu distribuciju i za festivale i za publiku. Proslava Zune Ankovića u produkciji Eklektike. Proslava će inače prije Pule imati svjetsku premijeru na festivalu u Karlovim Varima, koji ja festival, tako da će Pulskoj publici Proslava doći odmah jedan dan nakon svoje svjetske premijere. Također Šlagija Danija Marasovića u produkciji Šlagija film. Te naslove koji su već bili prikazani do sada, 8. lonac Pavla Marinkovića u produkciji telefilma, Naša djeca, redatelja sa Vestra Kodnosa u produkciji Faktuma. To nam je, ove godine nastavljamo sa praksom, koji smo započeli prošle godine, da uključimo i dokumentarne i druge rodove filmske program, tako da će Naša djeca biti jedan od dokumentarnih nama. Slavka Simona, redatelja Igora Mirkovića u Interfilma, Sveta obitelj Vlatka Vojković u produkciji Interfilma, te žena Zmena Brokavicama, redatelja Marije Šugljene u produkciji Slavonija Nova. Ja mi drago da i ove godine slavimo se da imamo jako dobru kombinaciju filmova koji zadovoljavaju, odnosno spajaju autorski i komercijalni sensibilitet i koji će biti zanimljivi u publici i u areni i u narodnom kazalištu, gdje ćemo prezentirati na djeceljski program. Prošle godine smo imali stvarno jedinstvenu situaciju da smo imali 3 filma pulskih autora i koji su uglavnom bili i tematski i lokacijama vezani u Pulu i Istru. Ove godine je zanimljiva situacija da imamo isto takva 3 filma koji su vezani u Slavoniju. To su Sveta obitelj Vlatka Orkapić, Kumen u Kravicama i Pršač. Tako da, evo, na ovdje ćemo na neki način, recimo, tako imati slavonsku trilogiju, koja isto tako vjerujem da će biti prvo vrlo zanimljiva naše publici. Apsolutno, naravno da isprobavamo nešto novo, odnosno nešto novo za Pulu, ali to je praksa na jako velikom broju svjetskih festivala. Vrlo jednostavno, do sad smo imali 2 vikenda, ali ta 2 vikenda mi smo koristili u stvari samo subotu na večer i iduću subotu smo ovaj završeni festival. Ljudi koji imaju radna vremena, koji su zaposleni, koji imaju druge obaveze, ne mogu se posvetiti festivalu u 8 dana vikenda. Zbog toga smo odlučili otvoriti u četvrtak, zato onda već imamo petak koji može biti kraće radne dane i već je službeno početak vikenda, da tako kažemo, imamo cijelu subotu, imamo cijelu nedjelju, za brojne programe, znači mi se ne koncentrujemo se samo u ovom slučaju na arenu i samo na večernje, kasno večernje projekcije. Festival u ovom broju dana ima projekcije tijekom cijelog dana, počinjemo u 11 ujutru, u 10 ujutru u kinu Vlada sa Pulicom, u 11 ujutru počinjemo sa konferencijom manjinskih produkcija, imamo reprize tijekom dana u Istarskom narodnom kazalištu od ove godine, poslije podnevne projekcije od 16, 18, 20, tako da vjerujemo da će puno veći broj ljudi moći poći na više festivalskih programa ako iskoristimo sve pune dane vikenda. Iz tog razloga smo to napravili, iz tog razloga smo odlučili ovu promjenu. Mislim da trebamo pustiti da vidimo kako će to funkcionirati ove godine, kako će se ljudi snaći. Mi ćemo to stvarno samo trudno komunicirati da ljudi znaju šta se mogu vidjeti i kada mogu otići na koji program. Tako da vjerujemo da će i biti lakše organizirati svoje ostale obveze i svoje slobodno vrijeme i ipak doći u veću broju na festival.